Šepijonski pozdrav! Moje poštovanje ljudi, dobrodošli na kanal Imane Liza, dobrodošli u novi video koji se bavim utakmicom Crvena Zvezda novi pazar 5-1 na kraju. Iako nije baš tako djelovao na početku, pogotovo ovaj, negdje u prvih desetak minuta, iako je Zvezda povela sa 1-0 golom rakojca koji je to postigao je dva gola igrao cijelu utakmicu. Fenomenalna stvar, svakako. E, međutim, ja sam negdje očekivao zaista veći otpor jači otpor novog pazara, očekivao sam da će tu da bude mnogo više problema po zvezdu jer postoje nekoliko stvari na koje treba ukazati, a koje, na primjer, prije svega postoje nekoliko stvari koje sam očekivao da će ići loše, a za koje nisu išle loše i za koje treba sigurno dati pohvalu Milošu Mileviću. Iz kog razloga? Pa čovjek je danas evo počeo utakmicu sa pet igrača koji nisu uh, na neki način standardni, nisu dakle na neki način uh, igra koji su igrali u prethodnim utakmicama od prve minute i veći broj njih je odigrao i cijelu utakmicu što je svakako super stvar neki od igrača jeste i odmorio neki od njih naravno prije svega su bili u prethodnih dvije utakmice Jel, igrao, se, igrao se jedna utakmica u sredini sedmice, to je derbi već ajde, pre kraj sedmice svakako ali bila je utakmica jedna više, više koja je napravila raskorak u prethodnom periodu tako da iz tog razloga bilo je i kako materijala, bilo je i tekako, dakle razloga da se e, ova utakmica danas i počne u nekom kominom sastavu, međutim, e, sigurno ono što smo nešto nigdje najavili ne početkom proječnog dijela sezone, ako Zvezda bude os osvajala bodove, nastavila sa pobjedom sigurno će biti mnogo prilike i da se e, da prilika mlađim igračima, mlađim momcima koji su, evo, mogu se da vidite u ovoj utakmici dobili svoje prilike dobili svoju priliku. Na primjer, Zvezda igra u sistemu 3-4-2-1, 3-4-1-2, negdje se to tako otprilike miješalo, negdje se te linije prelivale upravo na ovoj utakmici, baš na taj način. Dakle, vidjeli smo na primjer da po prvi put trojku u odbrani gdje je Dragović bio sa lijeve strane, koji sa desne strane, a u sredini u štopetskoj liniji, dakle, u to, među ta tri štopera jeste igrao Leković e, ispred njih, dakle po prvi put smo mogli da vidimo desno e, Lazana Nikolića što bi jako drago, i zaista se vidi da momak i u ovaj, utakmicu odigrao skroz ok skroz e, dobro, skroz korektno, ono što je on uspio da ponudi jeste prilično e, za nivo za koji zvezdi, koji zvezdi potreban kako u domaćem šampionatu, tako sigurno i, za, i, u evropskim okvirima. To je nešto što se kod njega moglo vidjeti još dok, dok igra u Javoru, a evo sad ovdje vidimo naravno i prava utakmica debi njegova na Marakani, mislim da je možda i najbolji mogući moment da debituje, tako da mislim da je ovo jedan jako dobro utakmica s njegove strane, ono što se kod njega primiti jeste da on 100% fokusiran u svakom duelu, jako dobro zatvara, trudi se, dakle, sve te neke ničije lopte on se aktivira na njih i jako puno njih, dakle, i osvoji i učestvuje, dakle, u toj tranziciji po lopti, što je super stvar, u obe tranzicije ga ima, to je fenomenalna stvar, tako da to mi se i sviđa, s lijeve strane tamo smo mogli vidimo Pruceva, koji je, dakle, u tom sistemu, pardon, 3 4 3, dakle, igrao, Uh, dakle tog uh, krilnog beka dakle nije to baš njegova u um, naj uh, mogućem smislu nije to njegova pozicija međutim pozicija koju se on onako prilično dobro prilagodio Mamo koji ima jako dobar spoj tehnike i brzine, dakle te tehničke njegove mogućnosti su eh, prilično visoke i ovdje ih je također demonstrirao nekoliko situacija ulažeći okomito ka golu, ulazeći dakle iskosa sa strana, ali sa lijeve strane te gdje je bio, spuštao se dole dosta nisko, mogli smo da vidimo čak i kada bi Jeraković i Dragović rotirali svoje mjesta pa je da od njih izlazio tamo lijevo, čak i u momentu kada je Dragović napravio penal, mogli smo da vidimo da je Prucev dakle uvijek bio tu i da ga je bilo i dole i gore u tim nekim tranzicijama pospoljena lopti kada bi lopta došla na primjer do Borjana kada bi on uzeo vidjeli smo pruceva dosta nisko e, pogotovo ako zvezda e, brani napad sa svoje desne strane pa pruce se spusti dakle tu u liniju 5 e, u liniju od 5 dole e, jer se tad već ide u 5 4 1 otprilike kako već i ovaj, da, tako je bilo, i ovaj 5-4-1, i ovaj, onda kada loptu dođe do Borijana, dakle, preorentiče se napad, e, ta tranzicija posvoja lopti, dakle, u toj prvoj trećini preorentiče se već na lijevu stranu gdje je pruce blizu i sposoban je, dakle, izdizniste tu loptu, dakle, on jako dobro ima također i vođenje lopte kao svoj futbalski resurs, što je sigurno jako dobra stvar, velika prednost njega, tako da mi je drago da je i on bio taj koji je odigrao također cijelu utakmicu, a tu je također bio i Veljko Nikolić koji je počeo pored Kange, dakle sa to ta dvojica dakle ispred odbrane dakle to je 3 4 i ova trojica gore vidjeli smo dakle Kataija ispred veznog reda i vidjeli smo dakle Rakovica koji je od njega je zavisilo dakle, od te njegove mobilnosti, spuštanja, pokretljivosti. Dakle, on nije imao dakle, samo ta horizontalna kretanja. Bilo je jako puno vertikalnih kretanja, što je super za njega i otprilike određenu visinu koju on posjeduje, što je jako dobro. Dakle, mogli smo da ga vidimo dakle, u, tim, u takvim situacijama, pogotovo, dakle, opet kažem, napominje ta, ta vertikalna kretanja i u tim situacijama smo mogli da vidimo dakle, njega u 3-4-2-1 ili 3-4-1-2 u organizaciji napada i to je samo značilo i to je dakle samo ovaj, značilo dakle, u stvari ta, taj sistem je, je u stvari, na neki način određivo upravo on svojim postavljanjem svojim pozicioniranjem. Postigao je dva gola, što je jako dobro, prvi gol koji je Zvezda dala jeste iz kornera i dakle on je postigao taj gol i prosto taj njegov skok udrat s glavom i tačno vidite da u ekipi imate nešto drugačije nego što je do sada u ovom momentu Zvezda imala, evo na primjer sa Pešićem, dakle Zvezdi jeste potrebna taj igrač koji ima visinu, koji može da igra, koji ima kvalitet s loptom u nogama na zemlji, ali su tako može da ti ponudi i tu neku preciznost, dakle u skok igre, pogotovo nakon prekida, nešto što je prilike bilo u Zvezdi kada je tu bio Milan Pavkova, međutim evo za razliku od Pavkova, Uh, on, pa koji naravno ima još i kao svoj kvalitet, jeste i taj uh, uh, šut van 16 metara, međutim evo, nudi nešto u igri, nešto dobro u igri, dakle, uh, nešto što bi moglo uh, da, na primjer, dakle, njegov resurs omogućava saradnju, dakle, sa ostalim igračima iz zvezne linije koji bi mogli da se priključuju, to možda bude određena prednost za Kataije, možda i za Purceva, momka koji će možda i više da napreduje je sad ovako na ovaj način, ako bi dobio više šanse, a on opet s druge strane tu Ivonić, tu i Bukari koji kada budu igrali od početka ili s njima, tako dakle, sigurno da bi Rakovac, mogao ovaj, tu sigurno da e, napravi još neke dobre stvari po igru Zvezde, jedno čekam da vidimo organizaciji napada, šta je to što još možemo da vidimo kad imamo pitanje nekim narodnim utakmicama. E, utakmicu ću da pogledam još jedno baš najviše zbog njega, a uh, iz tog razloga šta je on sve to nudio dakle fokusirao sam se najviše na organizaciju napada međutim i u tranzicijama uh, kada budem gledao utakmicu ponovno ću baš obratiti pažnje najviše na njega da vidimo šta je to što nudi on u tranzicijama jer je baš bilo primjetno u mnogim nekim situacijama da se i on spušta dole niže čak u nekim momentima niže i od kataija tako da je to na neki način u nekom tom perifernom vidu koji sam uh, u nekom mom perifernom vidu dakle kada je pitanje utakmica sam negdje to primićivao tako da sigurno da kada fokus stavimo njega Možda je već ovdje on zagoljica u maštu i možda on već nudi neki kvalitet više, tako da vidit ćemo u narodnom periodu šta i kako kada ono pitanju. Dakle, sigurno da Milović kao što smo negdje i prepostavljali da na početku, kao što sam rekao, dakle prosto ovaj, u situaciji si da imaš veliku bodovnu prednost i sad daješ sigurno šansu mlađim momcima koji će da igra od početka, koji će da pokušavaju da donesu rezultat i koji će pokušavati prije svega da uigravaju, dakle sad si ti prošlo u situaciju u kojoj ti više ne gori toliko pod nogama, ali sigurno imaš određenu obavicu da daš nekim momcima šansu više, jer prosto moraš da ih vidiš, da ih ispitaš ovih resta utakmica što je ostalo, ko njih ima kvalitet, ko njih može sigurno da negdje bude od velike pomoći klubu kada se bude igrala Liga šampiona, to je već sada evidentno. Dakle, na kraju Crvena zvezda, ono je pazar 5-1 utakmica u kojoj zvezda Došlo tri boda na rođendan, još jednom svim Delijama, naravno svim navijačima Zvezda je srećan rođendan. E, sportskog duša Crvena Zvezda 78 godina, e, svima vama također srećan e, rođendan kada je pitanju klub, a ja ću na kraju videa još jednom da vas pozovem. Dakle da me zapratite na ovom kanalu, kanalu je Maliza, ukoliko vam se sviđa sve ovo. A u narodnom, sve ovo što radim do sada, a u narodnom periodu svakako će biti još video analiza, odnosno bit će analiza sigurno i na tabli, a isto tako dođete i na patron. tamo će također da bude video analiz, analiza u narodnom periodu i bit će sigurno reorganizacija patrona. tako da toliko za sada, šampijonski pozdrav!